Lijep pozdrav, dobrodošli u Pro Tipster. Za srijedu vjerojatno i sami pogađate koju smo utakmicu odabrali za analizu. Nije bilo teško pogoditi, radi se o sudaru dva svijeta, sudaru zvijezda na Santiago Bernabeu između madridskog Reala i Paris Saint-Germaina. Aktualni prvaci Europe ove sezone nisu briljirali. U prvenstvu se Real nalazi tek na 4. mjestu, definitivno je izgubio utrku s Barcelonom i čak do kraja sezone više će se boriti za plasman među prva 4 nego za naslov prvaka. Ali sam uvod za današnji susret bio je sasvim solidan, dobio je vrlo uvjerljivo Madrid za vikend imenjaka Sociedada iz San Sebastiana s rezultatom 5-2. Utakmica je bila riješena praktički prije nego što je počela, jer je Real već nakon 30 sekundi došao do prednosti da gosti iz Baskije nisu ni taknuli loptu, ali na kraju piše se uvjerljiva pobjeda. Što se tiče Paris Saint-Germaina, on je u Francuskoj nedodirljiv, uvjerljivo je prvi, novu pobjedu je ostvario na gostovanju kod Toulousea sa minimalnih 1-0, no opravdanje za tako nešto nižu pobjedu možemo naći u tome što je Unai Emery čuvao određen broj igrača za današnji susret. Što se tiče ovogodišnje Lige prvaka, Real je imao nešto težu skupinu sa Apoelom, Borussiom Dortmund i Tottenhamom, a upravo protiv Tottenhama se nije dobro proveo Madrid. Protiv engleskog kluba prvaci Europe su upisali jedan remi, jedan poraz, dok su ostale 4 utakmice protiv Apoela i neprepoznatljive dortmundske Borussije ostvarili sve pobjede. Pariz je bio još uvjerljiviji, iako bih rekao da je njegova skupina bila nešto slabija. Imali su Celtic i Anderlecht u skupini na kojima su popravljali gol razliku, i Münchenski Bayern. Münchenski Bayern kojeg su na Parku Prinčeva uvjerljivo razbili sa 3-0, no u uzvratu su izgubili rezultatom 3-1. Što se tiče međusobnih susreta u Ligi prvaka, Real i Paris su bili smješteni u istu skupinu u sezoni 2015-16, a rezultati su ovako na papiru pomalo iznenađujući. U Parizu je bilo 0-0, dok je u Madridu Real slavio sa minimalnih 1-0. Dakle, ekipe od kojih se uvijek očekuju golovi bile su dosta oprezne i nije bilo golova. Iskreno ne sjećam se više tih utakmica, ali danas kad sam pogledao te rezultate, to me poprilično iznenadilo. Pogotovo što danas svi, uključujući kladionice, predviđaju jako puno golova. Linije golova su postavljene na čak 3,5 gola, što je jako puno, ali opet s jedne strane ćemo imati Ronalda, Bela, Benzemu, s druge strane Mbappea, Cavanija, Neymara, tako da golovi ne bi bili ni najmanje iznenađenje, čak da ih vidimo i 3-4. Ja ni sam nisam još uvijek siguran oko oklade koju ću odabrati na over-under, zato jer vjerujem da će biti golova, ali tih 3,5 golova nekako mi izgleda vrlo, vrlo visoko, jer mislim sve ispod 4 gola padamo u okladu, ali opet s druge strane, kao što sam rekao, napadački su oba dvije momčadi vrlo, vrlo moćne. Što se tiče izostanaka, kod Reala je problem što mu nema kartoniranog Danija Carvahala na desnom beku. To bi moglo biti dosta značajan problem, jer na tu stranu će nadirati Neymar, tako da Zinedine Zidane mora pronaći neku dobru alternativu. Ima na toj poziciji, mogu ga pokriti Nacho i Hakimi, vjerojatno će Nacho dobiti priliku, a sad kako će se nositi protiv Neymara ostaje za vidjeti. Za vikend odmorio je trener Bejla i Kazemira, dakle praktički najjači sastav ide na teren s izuzetkom Carvahala. Ekipe je odmarao i Unai Emery igrače. Odmorio je Thiaga Silvu, Verratija, Kurzavu, oni se danas vraćaju u sastav.
Susret je u Toulouseu propustio i Edinson Cavani koji je navodno lakše ozlijeđen, ali danas je toliko bitna utakmica da čisto sumnjam, čak i mediji ga najavljuju sastavu, a ja isto čisto sumnjam da će radi neke minorne ozljede propustiti ovako velik susret. Među ove dvije ekipe ne bi trebalo biti nikakvih nepoznanica, to su dvije ekipe iz samog europskog vrha. Zanimljivo je da španjolsku momčad vodi francuski trener, dok je na klupi francuske momčadi španjolski trener, tako da apsolutno nikakvih nepoznanica nema. Za sam današnji susret, za malog favorita su kladionice postavile madridski Real, s čime se ja i mogu složiti. Neko će reći da je Real ove godine bio sklon kiksevima. Da, imao ih je, ali po meni pravu snagu Paris Saint-Germaina mi zapravo i ne znamo. Pariz igra u jednoj ligi gdje potpuno odskače kvalitetom od svih drugih ekipa, eventualno mu nekakvu konkurenciju rade Lyon, Monaco i Marseille, no i oni su za koplje slabiji od njih. Jedine prave teške ispite protiv vrhunskih ekipa imao je Pariz protiv Bayerna. U prvoj utakmici pregazio ga i bio je odličan, no u Minhenu je na klupi Bayerna već bio došao Jupp Heynckes koji je prepoznao sve slabosti Pariza i znao ih je kazniti. A vjerujem da je tako nešto u stanju napraviti i Real, jer ipak se tu ne radi o nekoj naivnoj ekipi, već o klubu koji je aktualni prvak Europe, koji je pokriven na svim pozicijama i koji će znati iskoristiti slabosti gostiju. Po meni minus je uvijek Pariza to igranje protiv nedoraslih suparnika. Nije ni Real u nekoj top ligi, ali bar tamo ima Barcelonu koja spada u vrh europskog nogometa, zatim Atletico koji je isto odličan i još par ekipa kao što su Valencia, Sevilla koji vam mogu zadati glavobolje. Tako da definitivno ima više teških provjera. Nekako ja više vučem na stranu Madrida u prvoj utakmici i jako vjerujem da se neće ohladiti na tu utakmicu, nego ću se vjerojatno odlučiti na to da sjednem na kauč i uživam u dobrom nogometu. Jer ovi koeficijenti su tako. Meni ova utakmica može otići i na jednu i na drugu stranu. Eventualno ću se odlučiti možda na ishod bez neriješenog na Real, ukoliko me budu zadovoljile kvote. Kad kažem da bi me zadovoljile kvote, mislim na kvote otprilike od 1,9 i više. Ako budu niže od toga na ovu okladu, vjerojatno ću izbjeći. Toliko od mene za danas u ovoj analizi derbija, a ja vas za kraj pozivam da nas pratite na našim stranicama, da tamo objavljujete svoje tipove, gdje potpuno bez ikakvog rizika možete zaraditi ukoliko ste dobri u pogađanju. Pratite nas i na Twitteru i na Faceu, a također se pretplatite na naš kanal na YouTubeu gdje vas ovog tjedna očekuje još nekoliko zanimljivih analiza. Sutra ćemo imati utakmicu Partizana u Europi protiv Viktorije iz Polzenja, a za vikend pripremamo analizu hrvatskog derbija između Dinama i Hajduka. Lijep pozdrav svima!